Dakle, ovo što je predsjednik Kučar nazvao tragični kraj je upravo to, tragičan kraj države. Ali ne tragedija, jer za tragediju su potrebni neki elementi iz Aristotelove poetike. Peripetija na kraju svakako katarza. Da sam bio ja kao pomoćnik ministra vanjskih poslova za multilateralu, bio predsjednik, neobično je predsjednik jedne države, europske države, nazvući ceremoniji preseljenja, dakle praktički pretovara ljudstva i materijalne sredstava jedne ambasade iz centra grada u Buzin, Slavko Linić, Lucić, tadašnji načelnik stožera i pretpostavljam autor Stipinog govora Tomislav Jakić. Dakle, to je bilo vrijeme intervencije u Iraku, Mesić i Račan su, mislim, taman bili kod Busha, pa se vratili natrag. Stipe je bio vrlo kritičan prema američkoj intervenciji u Iraku jer je bila poduzeta bez placeta Vijeća sigurnosti. U to vrijeme u Europi stavovi su bili podijeljeni, Chirac, Schroeder su bili protiv. Vokalno, Velika Britanija, Španjolska, Aznar, Barroso, kasnije predsjednik komisije, su bili potpuno u američkom taboru. I Mesić je ne sasvim uvjetovano, ne sasvim nužno, mogao je to preskočiti, govorio o hrvatskom položaju, kritizirao Amerikanci, ja sam se osjećao jako neugodno. Bilo mi je neugodno. Mislio sam da je to tada mogao preskočiti, da uopće u govoru nije trebalo biti. Jer stavovi su bili poznati, dakle mi nismo htjeli sudjelovati u tome i nismo htjeli potpisati aneks, odnosno poseban ugovor o izbjegavanju nadležnosti Međunarodnog kaznenog suda koji je tada osnivan. Nego Hrvatska koja je poslušana. To su nekako bili zadnje riječi o tom govoru. I u toj kratkom, u tom krokiju, u tom kratkom lajtmotivu se u stvari vrti i cijela njegova karijera i cijelo njegovo poslanje koje morate poštivati. Nešto je to bilo uglavnom ljudi su vas jako voljeli i vi ste voljeli ljude, ali isto tako, znači, bili ste odlučni kao predsjednik. Dakle, kad je trebalo, povlačili ste odlučne poteze i tu nije bilo rasprave. To je također odlika državnika. Danas državnika u Hrvatskoj možemo nabrojati na prste jedne ruke, ako je to. Prepuštam vam riječ. Kazao kako bismo se trebali vidjeti. Otišao sam k njemu i pitao sam Joža, u čemu je tako žurba? Rekao je da jest, da dođem kako bi, rekao je da dođem kako bi se dogovorili oko naših sada sljedećih parlamentarnih izbora i da se dogovorimo kako dalje. Ja sam pravo pitao da ne smo umirovljenici, a on rezolutno kaže demokracije nikad dovoljno. Bili su kritičari ideologije i pokreta komunizma na čelu naših demokratskih stranaka, bili su vođe izrasli u partijskoj birokraciji, ali i oni koji su stradali od te iste birokracije. Želim naglasiti da ostane zapisano kako je ta hrvatska partijska birokracija sa svim svojim deficitima spoznala da se hrvatsko demokratsko društvo ne može graditi na temeljima jedne ideologije. Naš predsjednik Zoran Milanović. Njima na tome posebno zahvaljujem. Organizatori promocije kazali su mi kako autor ne bi trebao objašnjavati ono što je već zapisano ili ono što je rečeno. Složio sam se s tim, pa ću se kratko osvrnuti na motiv nastanka knjige, unutarnju potrebu da svoje prisjećanje podijelim upravo s vama. Od početka mojeg progona u bivšoj državi prošlo je nešto više od 50 godina. Duboko u meni tinja osjećaj nepravde koja mi je nanesena, nanesena meni osobno, ali i moje obitelji i mojim prijateljima. Sve to mogu trpjeti jer znam da nisam bio kriv, ali znam da nisam bio sam
da su mnogi među vama prošli jednak trnovit put, da su i vaše obitelji prolazile, nažalost, kroz slična iskustva. Osobno, ja svojim progoniteljima sve opraštam. Upravo spoznaja da sam pripadao pokretu i ideji onih koji su težili reformi hrvatskog društva, boljitku hrvatskog naroda, dovele me u poziciju i žrtve, ali i pobjednika. Ja sam Milan. Bravo.